ovda put, sada se prije dolazi na naradu. Evo ovda, mogu je traktor izići. Samo ja sam sad zarastio, pa niti. Evo ovda traktor dolazi. E, kuda vam? Sije, sačka. Evo ovda. Pa niti. Kako je ovdje, kako je ovdje kuće, ljudi mali su bijeli. Čovječe, što je ovdje? Gdje sam se umorio, čovječe. Leđe otpoš. Ovdje iskovače nešto nadalje, svi ga bacaj, privjeti. Spustio ga, puno brati. Mogu ga zatijenim, sad imao suva švec igra, koji ga malo zatijenim. Ovo valja lupat, on nije to. Ovo valja lupat. Jesi ti hvala odavde je bilo udarat, jesi tijel mogu se. Pa ćemo sad na zemljeti i onda ćemo se vratiti na ravnsku radušu. Ovo buro stao sovaću, kupres. Ovi karašini idu u ovom, brat, Risinje. Prođu nisko, pa tamo ćemo na zemljeti.